Biti poduzetnik u Hrvatskoj nije lako, a postati poduzetnik često mnogo teže. Poslušajmo iskustva Stjepana Čajića. Mladi poduzetnik Stjepan Čajić je još kao student, krateći svoje slobodno vrijeme, osmislio je svoj dizajn krana koji pomiče kameru pri snimanju. Dobio sam ideju za jedan odličan proizvod i nekako sam imao želju da to ne ostane samo na ideji, nego sam to htio i realizirati. Sljedeća stvar, izabrao sam tu ideju da mi bude diplomski rad kod profesorice Željke Mihajlović, u vidu da ako mi je diplomski rad, onda sigurno moram to i realizirati. I tako je to krenulo. Projekt je promovirao na izložbi inovacije u Londonu i osvojio zlatnu medalju za inovaciju godine. Stigle su mu i prve ponude, pa je osnovao tvrtku Stipe CS. Pa najteže je bilo naći prave investitore. Ne toliko investitore, nego prave investitore koji su voljni, osim uloženog novca, uložiti svoje vrijeme, energiju, potegnuti svoje veze da taj projekt zaživi. Pronašli su me preko moje web stranice gdje sam stavio jedan lijepi video koji opisuje sve funkcije. I u principu njima je nešto točno tako i trebalo. Tu je veći problem bila realizacija nego sama ideja. Znači, ta ideja je njima poslije pala na pamet. Međutim, problem je bio naći nekog koji će to realizirati. Tvrtka širi svoje poslovanje i na područje Sjedinjenih Američkih Država. Svakim danom sve više potencijalnih klijenata i stvarnih klijenata i vrlo smo optimistični. I upravo na optimizmu mnogi temelje svoju hrabrost za ulazak u posao. Pa ja mislim da je generalno potrebno im na neki način pružiti šansu. Dati im povjerenje i dati im povoljne uvjete za rad. Najbitnija stvar je zapravo povjerenje, da se ne zahtjeva odmah njih instant profit i neko vrijeme i dosta povjerenja. Dok većina njihovih vršnjaka sjede kod kuće ne znajući što raditi, oni pokazuju kako krenuti u poduzetništvo.